Svi smo odgovorni i svi se moramo zapitati šta dalje. Ima li hrvatski narod pravo braniti svoj život? Ima li hrvatski narod pravo imati svoju domovinu? Velikosrpska i četnička kamarila kaže da nema. Oni su to pokazali više puta u zadnjih gotovo 100 godina od one 1918. kada smo se počeli udruživati s tim našim istočnim megalomanijacima. Oni su to pokazali na brojnim primjerima u 20. stoljeću, ubijajući naše prvake poput Milana plemenitog Šublaja, poput Svjetlana Radića, unačeći hrvatski narod. Izveli su nam Bleiburšku tragediju, hrvatski narod, hrvatske kćeri i sinove, platili su u komunističkoj Jugoslaviji preko 100.000 godina robije. Gospodo, preko 100.000 godina robije. I onda je hrvatski narod se digao u Domovinskom ratu. Bilo je to slavno doba Hrvata. Ali su oni međunarodni mešetari, kad su vidjeli da se čudo dogodilo i da Hrvate nisu to velikosrpskoj četnici popali, oni su promijenili strategiju i napravili su takvo stanje da se Hrvatu i hrvatskom narodu ogadi njihova vlastita domovina. Dobro su to oni radili. Tužna je danas zemlja Hrvatska. Tužan je hrvatski narod, nastala je totalna apatija i ravnodušnost. I onda idu, oni nemaju kraja. Oni idu potpuno ubiti duh hrvatskog čovjeka i volju hrvatskog naroda za svoj identitet i za svoju državu. Ovo je strano.